kome ćemo danas namjestiti Atlas, jako je zanimljivo s obzirom da smo prošli put namjestili Almiri Osmanović, a dobar glas se daleko čuje, pa je tako danas s nama gospodin Jakov Sedlar. Dobar dan. Dobar dan. Zbog čega ste vi uopće došli? Pa došao, gledajte, ljudi vole ponekad slušati žene. Kako ja svojoj ženi vjerujem, jer je ona dugo godina plesala balet, govorimo naravno, vjerujem posebno u ovom dijelu zbog čega sam danas ovdje. Ispričala mi je sjajne stvari o upravo Tomljenoviću i o tome što se ovdje događa, što se radi. Naime, ona je kao profesionalni plesač bila vrlo često u gotovo nemogućim fizičkim uvjetima koji nisu normalni za normalno ljudsko tijelo, jer je to nešto potpuno izvan svega. Ja sam se bavio dugo vremena vaterpolom, nakon toga se bavim za režijom i vrlo često putujem. Tako da, naravno da zbog dugotrajnih putovanja po 7, 8, 10, 15 sati avionom, čovjeku pate leđa, pati mu vrat, pate razni dijelovi tijela. I kad mi je Almira kazala o čem se ovdje radi, ja sam rekao naravno moram doći zbog toga jer sam čuo sve najbolje. Naime, to je jedna metoda za koju mi se čini da je sasvim nova i da je revolucionarna i zašto ne probati. Ja sam uvijek pristalica novih metoda jer gledajte, vrijeme ide, starimo, ne idemo mlađi nego idemo stariji, prema tome pogotovo ako dođemo na vrijeme, mislim da je to jako dobro jer uglavnom ljudi liječniku idu kad smo nekako pri kraju nečega. Ja nemam nekih prevelikih tegoba, ali imam dovoljno da potražim savjet i pomoć nekoga tko zna o čemu se radi. A čini mi se prema svemu onome što sam čuo da se ovdje radi o nečem sasvim posebnom i dobrom. Pa sad ćemo pogledati, ćete biti zadovoljni. Dobro, ok, može. Ok, gospodin Sedlar, vidimo da je dosta zdrav, sportista i vodi računa o zdravlju, to puno znači, dobre gene, nema loših navika, vidim, jedino što ima dosta sjedi i sjedenje jednostavno, recimo recept za bolove u leđima. Ali, inače vidjet ćemo kako Atlas stoji, osjetimo s desne strane malo više osjetljivo nego sa lijeve, desna strana boli više nego lijeva, je li tako? Tako, to znači Atlas i šašen rotiran u desnu stranu i onda utiče na radijus pokreta glave između ostalog. Ajmo glavu krenuti lijevo maksimalno i desno maksimalno. Još jedan put lijevo maksimalno, još jedan put desno maksimalno. Desno ide malo teže, ovdje vuče zadnji centimetar. Da. Znači Atlas je rotiran u desno i jednostavno smanjuje taj radijus pokreta. Može sad leći na stomak, lice u centar, ruke dole. Prvo vidimo desna noga malo kraća, par milimetra, nije jako, ali ona anatomski nije kraća, ona je funkcionalna kraća, to što je zdjelica rotirana malo unatrag i u gore. I to se osjeti kad pritisnem lijevo i kad pritisnem desno. Vidite kako desno malo federira, lijevo ide ravno dole, desno zdjelica malo federira. Osjetite to, mrvicu. Znači nije ništa loše, ali nije optimalno. I kad pritisnem ovdje, kako se leđa osjećaju? U redu, zar ne? Zato što je korektan i pravilan položaj zdjelice. Kad pritisnem malo iznad zdjelice, može je desna strana više osjetljiva od lijeve, na dodir. Zato što je kraća noga, nosi veći teret i ono se to tu osjeti. A lumbalni dio isto malo osjetljiv sa lumbalni L4, L5, malo može na dodir osjetljiv. Je, nije? Mrvicu, da. Ok, isto kad pritisnem ovdje, iako malo osjetljivo područje ovdje, kad pritisnem lumbalni dio, kad guram naprijed biti ili dole, kako se leđa osjećaju? Malo bolje možda, malo lakše. Da, zato što je ovo korektan i pravilan položaj. Znači, ove su sitnice koje, pitate kakve veze ima s Atlasom, ima veze, jer Atlas stoji koso i krivo i dolazi do kompenzatornog iskrivljenja kralježnice. Znači, kralježnica je uvrnuta i malo savine napred. Znači, ovaj torakalni dio gdje treba biti krivina je malo pojačana, ovaj lumbalni dio gdje treba biti ovo sedlo ovdje je malo izravnato. Zato što je kad Atlas i šašen glava pada naprijed, jednostavno se kralježnica savije malo. A kad ga gledamo ovdje gore, ovaj torakalni tu desno malo boli, osjetljivo malo na dodir. Ovaj desni kralježnici ovdje, Okay. Ja ću samo to malo istegnuti, možete udahniti, duboko izdahnite van. Ništa, bol nećemo raditi, malo pritisnite, stegnite kralježnicu. Super. Ovo bi svaki dan bi bilo dobro neko radi. Udah, izdah, sve van. Malo tako, pritisnite. Ovo je ugodno, zar nije? Nije bolno, ne? Odlično, udah, izdah, sve van. Tako, fino malo. Tako, da. Udah, izdah. Znači ovo je pregled malo i malo terapija. Malo. Kažem, ovo nije ništa stručno, ne radim, malo ispravljam ovu blagu kifozu što se pravi i to je ugodno. I kažem, to se kod kuće može raditi ako ne znam s kim čovjek živi. Ako ima djece u kući, djeca da gaze malo leža. I Almira isto može gaziti. Može i Almira gaze, kako da ne? Odmah. Može se ustati polako?
Tako ćemo, tako je. To je jako ugodno, ja sam probala da mi sin gazi, jako je ugodno. Kažem 3 puta tjedno. Tako je, može se ustati? Znači, pogotovo nakon dugog puta, nakon dugog sjedenja, ako neko izgazi leđa, može sjest malo. To se čovjek stvarno preporodi. Tako da je to preporučljivo. Znači, vidjeli smo da Atlas iščašen, glava ima tendenciju da malo pada naprijed. Glava stoji kao na klackalici, kada je Atlas iščašen, stoji koso i krivo. Glava ima 8 kila i pada naprijed. I onda se kralježnica ovdje gore savija, ovdje dole gdje treba biti sedlo, ono se izravna. I onda u gornjim slučajima bude dođe do diskus, hernije i tako dalje, ne većih problema. Ali kod vas je malo izravnato, nije optimalno. Kad Atlas na mjestu malo ćemo rasteretiti cijelu kralježnicu i onda sa malo vježbanja, malo istezanja i unatrag, malo gaženja, to će biti super. Okay. Eto. Glava 8 kila teška. Muška oko 8, malo i više, čak ženska možda 7. 7 do 8 kila, da. Dosta je to. Nikada niko od nas ne bi pogodio, jel tako? Da. Rekli bi 5. Da. Ovako, sad ću nešto reći, interesantno. Glava ima 8 kila. Kad je Atlas drži, kad je kralježnica drži, kad je Atlas iščašen, glava pada naprijed i ljudi koji studiraju fiziku ili čak građevinu znaju da je struktura, kad nosi jedan teret, ako je teret u centru, znači centralno opterećena struktura, teret je puno lakši nego kad je ekscentrično opterećeno, znači kad je teret naprijed, a struktura ovako, ne? Onda je puno veći teret, znači taj teret se prenosi vamo u duplo, može biti duplo i truplo teži, razumijete? I zato kad kifoza počne, kad se ljudi počnu savijati, to brzo ide gore. I onda se završi kao bivši papa, što je potpuno se stavio sa svim mogućnostima i novcima i liječnicima. Gravitacija radi bez pauze kad čovjek stoji ili sjedi. Znači radi ovo, non stop. Jasno, vrlo jednostavno i logično. Znači mora se nešto pozuditi. Atlas namjestiti i stezati unatrag, kiropraktika je preporučljiva ili ako se neko izgazi, isto pomogne. Imate pitanja? Sve je jasno, logično. Atlas ćemo namjestiti, tretman je trajan, djelotvoran, bezopasan, što je biti najvažnije. Nema mogućnost ozljede i povrede za vrijeme tretmana. To je najvažnija stvar. Jasno. U Nika osiguranje su istraživali ovaj naš posao dugo vremena prije što su odlučili da nas osiguraju i preko 1 milijun tretmana na svijetu, nijedan incident nije bio ozljede, da se nešto desilo. Znači kako idete kod frizera? Znači potpuno bezopasno. Samo kod frizera moramo svako malo ići, pogotovo mi koji malo više kose. Tako je. Eto, mi ćemo sad Atlas namjestiti, surađivat ćemo, nema naglih pokreta, nema nikakvih trzaja, ja polako radim, surađujemo, radit ćemo s jedne strane, malo s druge strane, a ako osjetite neku bol, to je normalno, ako boli jače, recite stop, ja ću stati, znači potpuna suradnja tu. I vas bolilo kao Almiru? Ja ne znam kako je bolilo nju, ali meni je bilo sasvim u redu. Jedna mala bol koja se lako pretrpi zaista. A njoj je bilo dosta teško, mogu vam reći. A kako se sad osjeća? Dobro, odlično. Odlično se osjećam i kad sam sad pokušao glavu vrtiti lijevo i desno, puno mi je lakše nego što je bilo, zaista. Tako da nisam mogao vrlo često glavu micat do kraja lijevo, do kraja desno, sad mogu. Ja mogu primijetiti da mu drugačije glava stoji. Maksimalno glavu lijevo okrenuti, maksimalno lijevo ide puno dalje lakše nego prije, za ne? Ajmo maksimalno desno, ide lagano i slobodno. Ta kočnica što je kočnica... Šta mi se znalo dešavati? Gornji dio mi je bio ukočen, i ovaj tu dio, specijalno oko ramena, međutim sad imam dojam kao da sam se dobro isplivao, da sam... Odlično. I ja kažem, plivanje je najbolje vježba, to što ističe tijelo natrag, ali što smo mi napravili sada? Atlas drži glavu, to znači kralježnica i kostur drži glavu, taj teret od 8 kila, a mišići su za pokret i zato su mišići opušteni i mekani. I sad su masaže djelotvornije, mislim ako ima neke problema, terapije su djelotvornije kad se uzrok makne. Simptome se tretiraju uspješnije kad se uzrok makne. Baš mi je puno lakše, zaista ovo imam dojam da prije sam osjećao ovaj dio tijela. Težinu. Da, sad ne osjećam uopće ništa. Kažu skinija sam teret s leđa. Otprilike tako, da. Eto, drago mi što se odlučili na tretman. Puno hvala vama. Hvala vam. Odlično.